Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u još jedan pressing. Večeras ćemo u zadnjem pressingu prije ljetne stanke, a vidjeli ste o čemu drugom nego o nogometu, Hrvatska je u finalu svjetskog prvenstva. Ponovit ćemo još jednu tu rečenicu. Hrvatska je u finalu svjetskog prvenstva. Vidjeli ste, euforija je velika, čeka se nedjelja, čeka se i doček naše reprezentacije u ponedjeljak. Neki mediji su čak uveli i embargo na loše vijesti. Index.hr. Za kraj ćemo malo pustiti ono što je u našem programu bilo najzanimljivije vezano uz nogomet, a porazgovarat ćemo u ovom zadnjem presingu prije ljetne stanke sa kolegom Antonijem Bakovićem sa N1 televizije i sport kluba. Antonio, dobro večer, dobrodošao. Dobro večer. Evo, čestitam ti na ovome danas što smo vidjeli i što si izdržao puno posla, ali evo, euforija je takva pa moramo si i čestitati mi ovdje u studiju. Nismo tu da budemo baš ono da širimo euforiju, ali takva je situacija. Nisi došao sa kvadratićima, a mi reci mi što misliš o tome zapravo, o tome da novinar sve s kvadratićima pojavljuje. Pa moji kvadratići su eto ostali na pranju u veš mašini. Jučer je slavlje bilo slično ovome kako smo mogli vidjeti i na trgovima, na ulicama. Doduše bio sam u nešto manjem društvu, u kući, ali doista nije nedostajalo ovako bačenih flaša, piva. Da, kao što smo vidjeli ovdje, da. A dobro, samo ovo da riješimo, tu priču sa izvještavanjem, sam si novinar. Mislim da se vjerojatno svi širi i moralna panika prevelika oko toga, je li netko izvještavao s kvadratićima i to, ali je uvijek je ono granično. Jel smatraš, jel ti to simpatična stvar ili misliš da se pretjeruje, da bi možda novinar trebao imati neku distancu? Pa ajde, ako ću ići onako diplomaciju odgovoriti, mislim da je to stvar uredništva pojedinog medija, ok. Ali mislim da ne. Mislim da ovako, s obzirom da se radi o velikom, zapravo povijesnom sportskom događaju, da i novinari koji i onako u takvim situacijama izvještavaju, na terenu su prate zbivanja, ne mogu održati zapravo tu razinu objektivnosti koja se od njih traži. Jasno je da će novinar iz Hrvatske na neki način navijati za svoju reprezentaciju, da će govoriti naši, a da neće govoriti hrvatska nogometna reprezentacija. Ili će miješati ta termina. Tako da, s te strane, mislim da ni ti kvadratići u takvim nekim povijesnim situacijama sportskim
po meni osobno, nisu neki problem. Jasno, evo, kod nas je uvijek sve stvari, a dobro, nije samo kod nas, ali evo, dobiju tu dimenziju da se kreću i polemike, pa čak i ni ti kvadratići više nisu nevini, da tako kažem, pa se govori o kockicama, pa ne, ljudi jedni drugi ispravljaju da nisu kockice, nego kvadratići. Razno razne stvari se mogu čuti, ali očito su ovo trenuci povišene tenzije, ali ajmo na sam nogomet i na cijelu atmosferu. Kako si ti doživio samu utakmicu? Pričalo se o tome da će se, bile su mnoge šale po društvenim mrežama, prodaje tableta za smirenje, Normabeli i razno razne druge. Ti si i radio, ali si i gledao i kako si doživio i sa sportskog i sa nekog atmosferskog aspekta cijelu priču? A što se tiče atmosfere, napokon je Hrvatska zapravo doživjela taj trenutak. Priča se o tim očekivanjima od hrvatske nogometne reprezentacije. Prije svakog natjecanja govori se o tim našim igračima koji igraju po velikim klubovima diljem Europe. To samo po sebi njima na teret, na leđa stavlja dodatni teret. Do sad nikad ništa nisu isporučili. Nikad ništa. Ok, sam plasman jedne reprezentacije Hrvatske na veliko natjecanje je velika stvar, ali sada su stvarno probili i tu jednu zadnju barijeru. Ostao je samo taj plafon na kraju krajeva, ukoliko bismo se na neku foru, da tako kažem, dočepali tog svetog grala nogometa, jer više od toga ne postoji. 98. generacija, možemo reći da je konačno ta priča, koliko god bila važna, detronizirana kao jedna mitska priča hrvatskog nogometa. Postoje li ova sad, mislim, naravno, finale, više od polufinala, ali nekako se činilo da ta generacija iz 98. nikad neće izgubiti tu svoju poziciju apsolutno kulta hrvatskog nogometa. Pa bio je to kult oko te reprezentacije, oko te generacije i zbog toga što je bio i politički kontekst takav. To razdoblje 1998. godine, dakle, mlada država koja se tek probija na tu svjetsku scenu vanjsko-političku, imala je taj backup čitavog naroda i ta generacija je ispraćena doista na to svjetsko prvenstvo u Francuskoj u velikoj euforiji, ali meni se, koliko se ja mogu sjetiti, ja sam tada bio četvrti razred osnovne škole, ali to je bio zapravo i trenutak kada sam zavolio nogomet. Sjećam se da je ta euforija bila od... To prvo svjetsko prvenstvo kojeg se ti sjećaš ili... Prvo kojeg se sjećam. Dobro. Prvo veliko natjecanje kojeg se sjećam je ono dvije godine ranije kada je evropsko prvenstvo. 96. u Engleskoj. Tako je, da. I tako da ta generacija ima taj neki mitski status i cijela ta priča oko njih je šira. Ovo sada mi djeluje doista kao isključivo jedna sportska priča. I s druge strane, uvijek mi se činilo da u svim tim analizama, na svim tim velikim natjecanjima, kada god bismo neku generaciju ispratili na natjecanje, uvijek je usporedba bila ta generacija 98. s 98. Ja mislim da ta generacija zapravo, mislim, to se dogodilo prije 20 godina, mislim da to nikad nije zapravo ostalo u povijesti. Mislim, to je već dosta godina, to je 20 godina. I da nikad nije dobila to svoje zasluženo mjesto u povijesti. Uspoređivali su se i nove generacije koje su išle na prvenstvo stalno s njima. Tako je, dobila, i neku vrstu tereta radili za ovu za nove generacije. Dobila je svoj status u toj nekoj mitologiji, sportskoj, hrvatskoj i društvenoj općenito, ali nikad nije dobila mjesto u povijesti. Uvijek je bila tu, uvijek je bila živa, uvijek se o njoj govorilo i ti igrači kao da nikad zapravo nisu ni napustili tu reprezentaciju, kao da nikad nisu otišli u tu svoju zasluženu mirovinu. Je zanimljivo razmišljanje i meni se tako čini. Ti ljudi su bili aktivni u medijima, uvijek su bili neki arbitri, pa se radilo i o nekakvim pokušajima da se u HNS-u nametnu neke od tih generacija, ali sad to je sve već politika, možemo i na kraju malo o tome. Ali idemo samo o ovoj utakmici s Engleskom. Nevjerojatno, mislim nevjerojatno, tko god prati nogomet zna da utakmice traju 90 minuta. Rani gol iz slobodnog udarca, engleski... Onda nakon toga, jedno pola sata igre kao u nekakvom grču i onda u drugom poluvremenu naprosto su proradili ti bokovi. Hrvatski na neki način se počelo igrati onako kako Hrvatska ozbiljnije igra i kako se igra nogomet, neko je primijetio. Dakle, da se igraju nekakve trojke po bokovima, da se nešto probija i tu se pojavljuje Perišić sa tim golom nakon što su ga mnogi otpisali na ovom prvenstvu. Tvoj dojam općenito igre? Pa moj dojam je bio zapravo i uoči same utakmice da će s Engleskom biti lakše igrati nogomet, ovakav o kojeg si ti spomenuo, dakle, te naši trokuti, to probijanje po bokovima, da će to biti lakše protiv Engleske nego protiv ove dvije reprezentacije s kojima smo ranije igrali, dakle protiv Danske i Rusije, jer Engleska napada, Engleska ima te brze igrače i ofanzivna je momčad na kraju krajeva, ostavljaju ti dovoljno prostora kojeg treba iskoristiti. Meni se učinilo da na samom startu te utakmice da je čitava momčad ušla pomalo rezervirano, bilo je tu nekih
tehničkih grešaka u dodavanjima od igrača od kojih to nismo navikli. Primjerice od Luke Modrića, čini mi se da sam vidio dva kriva dodavanja, to je doista u prvi 15 minuta. I bio dosta nevidljiv, da, prvi 15 minuta je napravio onaj faul iz kojeg je Trippier zabio gol. Mislim, tu je naprosto nisu stvari, bilo je jasno da u stvari nisu od samog starta na neki način štimale, da tako kažem. Da, eto, ja se osobno isto kažem, nisam zabrinuo što se tiče krajnjeg rezultata kad je pao taj gol. Mislim, u ostalom radi se o udarcu iz idealne pozicije, neobranjiv udarac Subašić, tu stvarno nije imao nikakve šanse i tu se niko ništa ne može zamjeriti što se tiče naše reprezentacije. Nije to bila nekakva akcija da su oni nas izigrali, da smo mi napravili neku preveliku pogrešku. Pao je taj gol, nisam bio zabrinut hoće li Hrvatska stići taj rezultat, međutim mogu reći da mi je bilo čudno da unatoč tome koliko su oni bili nepovezani na terenu tih prvih 40-ak minuta, Engleska to nije još više iskoristila. Čak i mi tako relativno loši u tom periodu utakmice nismo teže stradali od Engleske. Onda se valjda dogodilo to poluvrijeme, pretpostavljam da igrače u ovoj fazi natjecanja svjetskog prvenstva i nije toliko teško motivirati da iziđu na teren motiviraniji nego što je bilo ranije. Kaže Zlatko Dalić da je zapravo onda pričao s njima i rekao im vjerojatno ključnu stvar, a to je nemojte gubiti strpljenje, igrajte. Zapravo to je bila stvar koja je na neki način onda pokrenula igrače. Upravo to, Zlatko Dalić djeluje doista kao apaurin na naše igrače i vidi se to od samog starta. Ne gubi glavu Hrvatska s kakvim god planom igre da iziđe na teren protiv bilo kojeg protivnika. Dalić ih uvjeri da je to ispravan plan i na kraju krajeva taj plan donosi rezultat. Vidjeli smo tog Perišića kojeg si spomenuo, čovjek je uskrsnuo. On je odigrao korektan turnir, ne može se reći da je on bio loš na svim ovim prijašnjim utakmicama. Odradio je velik dio zadaće i u defanzivi što kod ranijih izbornika i nije morao, tako da dijelom se i tu potrošio, izgubio je tu svoju prepoznatljivu energiju prema naprijed kojom je lomio protivnike na krilu. Doista je bio prije dvije godine od najboljih lijevokrilnih igrača u Europi. Na kraju krajeva postojao je i interes Josea Mourinha da ga dovede u Manchester United. On je tu, kako bih rekao, doista uskrsnuo u onom trenutku nakon onog centaršuta Vrsaljka. Čovjek imao fantastičnu reakciju i za sebe ostavio dvojicu svojih čuvara. Bilo neki dvojbi oko toga, je li malo povišena noga previše, ali... Pa sad ja osobno bježim od bilo kakvih sudačkih dvojbi, imamo taj VAR koji... Nikad ne komentiraš suđenje. Komentiram, ali imamo VAR. Šalim se, naravno bio je VAR, ali mislim da je tamo ne bila negdje po meni na nekoj granici da se ne vodi debata velika oko toga, osim onoga koji je dobio gol. Reci mi, Antonio, možemo li mi biti svjetski prvaci? Pa nije pitanje možemo li, pitanje je kada ćemo to postati. Ne, šalim se, pa mislim, prilika je tu, možemo li, možemo. Jedna utakmica je naravno. Ma ne samo zbog toga, to je floskula. Igra se jedna utakmica i svako može pobijediti. Ne može pobijediti Inter, Zaprešić, uz dužno poštovanje protiv Real Madrida, ne može pobijediti. I u jednoj utakmici vjerojatno ne. Ili, dobro. Da. Ali ovo, s Francuskom, dakle, okrećemo se ovoga prema toj momčadi. Strašna momčad u smislu i fizičke predispozicije igrača, i u smislu tehnike, u smislu da svaki igrač kao da je dizajniran na tu poziciju na kojoj treba igrati uz tog Kiliana Mbappea koji je doista izgleda kao da leti po terenu. Da, dečko će vjerojatno biti buduća zlatna lopta sad za godinu, dvije, tri, nije bitno. Ima 19 godina i već sada je nositelj zapravo igre francuske reprezentacije. Govorilo se puno o Antoanu Griezmannu uoči svjetskog prvenstva, međutim Mbappe ga je potpuno zasjenio. Ovo što si kazao da je Francuska popunjena na svakoj poziciji, to je doista istina. Oni mogu složiti tri reprezentacije. Ono što, kao primjerice i Belgija na kraju krajeva. To je bila zanimljiva utakmica, dvije jako snažne reprezentacije. Taj dio ždrijeba nas je, ajde, recimo, malo tako zaobišao. Belgija, Brazil, Francuska. Dobro, neko mora igrati u ovom drugom dijelu. Da, to je istina. Pa zašto bismo mi uvijek išli ovim težim putem? Jasno, jasno. Tako da Francuska, što se tiče sirove kvalitete, što se tiče tog talenta, fizičkih predispozicija, sigurno je u prednosti. Međutim, po meni mi imamo talentiraniji taj toliko spominjani vezni red hrvatske reprezentacije. Njima tu igraju N'Golo Kante, Matuidi, dva igrača, više energije, više igrači trke nego nekakve kreacije iz zadnjeg pasa. Tu vidim našu priliku i očekujem nekakvu utakmicu sličniju onoj protiv Argentine. Zapravo pretpostavljam da će biti gotovo preslika te utakmice, jer Hrvatska u finale naravno ne ulazi kao favorit i mislim da nemamo ni pravo reći da smo favoriti protiv Francuske, nego će Francuska biti ta koja bi trebala diktirati tempo igre, koja bi trebala držati više posjeda i tu, ukoliko ponovimo onakvu igru kao protiv Argentine, vidim šansu Hrvatske da tim
sada jako popularnim stilom nogometa, izlazaka na kontre i polukontre, dobro može ugroziti tu Francusku. Uostalom, vidjeli smo jedna potpuno nepovezana i razbijena, kaotična reprezentacija Argentine, to je isto i Francuskoj, bez obzira što je izgubila, utrpala 3 gola. To je istina, da. Dobro, kako ovo nije samo sportska emisija, probamo malo i šire razgovarati neke paralele iz sportske povijesti ili nogometne. Ta paralela s Grčkom se pojavila kao definitivno. Sam si rekao da je sad gotovo trend takve neke popularne igre, da se igra u bloku i u kontri. E ako je netko došao do titule, na taj način došla je Grčka evropske. A ni Portugal nije nešto plijenio sa svojom igrom prije 2 godine kada je postao prvak Europe. Nekako i taj put do titule zna biti jako težak, točno kakav je ovaj hrvatski. Dakle, 3 utakmice s produžecima, 2 s 11 tercima. E sad, paralela s tom Grčkom. Dakle, vjerojatno bi veće bilo iznenađenje da Hrvatska postane prvak svijeta nego Grčka je prvak Europe. Pa vjerojatno da, bi, da. Uostalom, na svjetskom prvenstvu uvijek ulaze u obzir te neke južnoameričke momčadi kojih na europskom prvenstvu nema, a te južnoameričke momčadi su ujedno i momčadi koje su osvajale naslove prvaka, dakle Urugvaj, Argentina, Brazil. Konkurencija je jača, iako na europskom prvenstvu nema ovih momčadi iz Oceanije koji su u principu tu samo da popune taj neki broj koji ne mogu biti veći faktor. Pa, kažem, s druge strane, mislim da, pa, usporedba s Grčkom. Što se tiče puta, ovako da neko gleda rezultate samo na papiru, rekao bi da vjerojatno bi rekao to je vrlo, vrlo slično onome što je napravila Grčka, ali s druge strane, mislim, ok, pobjedili smo Mesijevu Argentinu 3-0, odigrali smo s jednom novom, mladom, poletnom Engleskom koja će vjerojatno biti ozbiljan faktor na svjetskoj nogometnoj karti sljedećeg godina. Odigrali smo dobru utakmicu 2-1. Da, ovo je bilo, ajde recimo da je kod Grka bilo veći bunker u pitanju i zapravo i sve legitimno, ali igralo se doista na gol. I više se tada igralo i na te Grčka je više golova postigla zapravo iz prekida, kornera, tih skraćenih kornera, ubacivanja sa strane, nego iz tih kontranapada. Iz kontranapada. E sad, otvorio si to pitanje koje nisam sad mislio odmah pitati, ali nadovezat ću se. Ovo prvenstvo kao da je ono potpuno vratilo u prvi plan zabijanje golova iz prekida. Mnoge reprezentacije su to radile, Englezi jako izrazito, ali ni Urugvaj nije bio daleko i mnoge druge reprezentacije. Što kažeš, je li to sad možda neki trend koji se ovdje otvorio, je li to neka posljedica onoga kako nogomet izgleda zadnju godinu, dvije? Mislim da je to zapravo čisti pragmatizam. Reprezentacija na velikom turniru. Prekidi su, mislim, legitiman način da se postigne pogodak. Ako se, i doista, kada se gleda recimo Liga prvaka proteklih godina, tom segmentu igre kao da se nije pridavalo previše pozornosti. Gareth Southgate je tu napravio odličan posao s tim svojim, rekao bih, nekonvencionalnim pristupom tom korneru, jer blokove neke je smišljao, gledao NFL kako funkcionira. Tako, pick and roll primijenio iz NBA, doista relativno mlad trener. Vrlo zanimljivo, da. I ima zanimljiv pristup nogometu. Meni je to super u jednu ruku da i ti prekidi postanu neki faktor na kraju krajeva. Zašto ne? Prije samo prve pauze, Belgija i Engleska za 3. mjesto utakmica nije nešto što je u fokusu našeg interesa, ali kako to misliš da bi se stvar mogla odviti? I koliko je ta borba za 3. mjesto na svjetskom prvenstvu, to uvijek polemike. Pa evo, ponovo ću citirati Gareta Southgatea, kazao je kako moraju odigrati u subotu tu utakmicu koju zapravo nitko ne želi igrati. Točno. Pa dajem veće šanse Belgiji. Belgiji, jel. Dobro. Hvala ti, Antonio, za sada. Ićemo na naš prvi blok reklama. Poštovani gledatelji, večeras smo odlučili sa našim kolegom sa N1 televizije, sportskim novinarom Antonijom Bakovićem, malo porazgovarati o svjetskom nogometnom prvenstvu. Ponavljam, znate, u nedjelju finale svjetskog prvenstva, Hrvatska-Francuska. Ostanite i dalje uz Pressing.
Poštovani gledatelji, gledate Pressing, razgovaramo o nogometu. S nama je Antonio Baković. Antonio, još jedan termin je ovih dana u modi, neki su primijetili, a to je poniznost. Sad je to donio našem cijelom nacionalnom korpusu ili reprezentaciji Zlatko Dalić. A idemo malo na taj dio priče što taj čovjek predstavlja i za samu nogometnu reprezentaciju, a i u nekakvoj hrvatskoj javnosti. Nekakva nova paradigma je definitivno, je li to taj pojam i kako ti to vidiš? Pa što predstavlja? On je sada nacionalni heroj, dobre, kako god završilo finale i to je okej. S druge strane, dobio je najnezahvalniji posao na svijetu u trenutku kad je preuzeo hrvatsku nogometnu reprezentaciju koja se nalazila u doista katastrofalnom stanju u onim dodatnim kvalifikacijama. Njega su nazvali, ja osobno ne znam tko ga se sjetio i kako su ga na temelju čega doveli, iako on ima dobre rezultate na tom Bliskom istoku. Bliskom istoku bio je u polufinalu Azijske lige prvaka koja, okej, nije naša ova liga prvaka europska, ali je doista nije slabo natjecanje, tako je. I ima on te neke reference, ima taj uvjetno rečeno teži put prema tom trenerskom statusu elitnog trenera kojeg je sada tek potvrdio dolaskom u hrvatsku reprezentaciju i mislim da je u onoj situaciji kaosa većih igračima bilo dosta svih ovih izbornika, eto neću ih imenovati sada, koji su bili instalirani od strane HNS-a ili bilo koga već ko tu je vukao glavne konce. Koji su bili instalirani, vidjeli su to igrači, znaju oni jako dobro tko tu bira, tko koga stavlja, tko je koliko kompetentan. Pojavio se jedan Zlatko Dalić, čovjek protiv kojeg oni u startu nisu mogli imati ništa, zato što vjerojatno malo tko od njih je išta i puno znao o Zlatku Daliću. A on ih je, pretpostavljam, osvojio zapravo i kupio s tim svojim nekim mirom, s tim svojim nekim poštenim pristupom, s tim svojom nenametljivošću. Na kraju se svi ti epiteti sveli pod taj nazivnik poniznosti i mislim da je to reprezentacija koja je bila u tom kaosu, u tom trenutku, bilo doista potrebno da imaju napokon nekog čovjeka kojem i ti igrači na kraju krajeva mogu vjerovati. Evo, danas je Zlatko Dalić imao i preskonferenciju. Između ostalog, usporedili su ga, naravno, i pitali za pitanja o Miroslavu Ćiri Blaževiću. On je rekao da je on bio njegov mentor, ali da je evo tako sudbina htjela da je on zapravo na neki način detronizirao Miroslava Ćiru Blaževića sa tog mjesta trenera svih trenera i najuspješnijeg hrvatskog trenera. Iznio je još neke teze na preskonferenciji, pa poslušamo njegove neke izjave. Meni nekako djeluje da mi, što je nama teže, što više igramo, mi još bolji. Tako da me nije strah što će biti u nedjelju. Francuzi imaju dan više odmora, ali eto i mi ćemo se odmoriti u roku 2-3 dana, ja se nadam. Jer sad nema jednostavno nikakvog opravdanja, finale i tu moramo biti najspremniji, najbolji, dati sve od sebe, jer zaista jedan put u životu igraš finale svjetskog prvenstva. Sa ovim finalom mi smo definitivno ušli u povijest kao država, možda jedna od najmanjih ili najmanja pored Urugvaja koja je bila u finalu svjetskog prvenstva. A kad pogledamo uvjete u kojima mi egzistiramo i u kojima mi radimo i u kojima mi igramo, onda smo definitivno svjetsko čudo i svjetski fenomen. Rekao sam jučer, to ću ponoviti opet, da se zna, za 3 mjeseca je Liga nacija protiv engleske reprezentacije u Hrvatskoj, mi nemamo gdje igrati utakmicu. Nemamo adekvatan teren takvom takmičenju i takvoj reprezentaciji koja dolazi u Hrvatsku. I zato je to ovo svjetsko čudo. Ali imamo srce, imamo ponos, imamo takve igrače koji su nama donijeli ovu radost. Sigurno da je ovo veliki, veliki rezultat i možda jedan od najvećih sportskih uspjeha Hrvatske kao države, jer imamo i druge velike sportaše, ali ako znamo koliko nogomet znači u svijetu i koliko nogomet je popularan, onda je ovo planetarni uspjeh. Čuli smo izbornika Dalića. Antonio, ovdje se uvijek spominje ta mala zemlja po broju stanovnika. Zapravo, Urugvaj ima manje stanovnika od nas, a bio je 2 puta svjetski prvak, ali
to je ipak jedan ovako malo čak i romantični dio nogometne povijesti. Ono prvo prvenstvo kod njih, 30-ih, odnosno 30-te, onda 50-te, istina bog, mitska pobjeda protiv Brazila u finalu. Ali to je sad stvarno zanimljiv fenomen, do koje mjere je šokantan podatak da ovako jedna mala zemlja i sa nekakvim, bog zna kakvim, ekonomskim referencama, mada ni latinoameričke zemlje nisu po tome najuspješnije, postaje ovo što kaže Dalić, ulazi u finale, povijesna stvar, i onda odmah spominje i stadion i nemogućnost da za 3 mjeseca igramo s Englezima u Ligi nacija u primjerenom stadionu. Pa dobro, ništa krivo nije rekao. Hrvatska nema primjeren stadion na kojem bi igrali ili klubovi ili reprezentacija. Tako to sad još više štrči ako recimo postanemo svjetski prvaci ili pa se vratimo iz finala, da naprosto igramo na ovoj, nadam se da se niko neće uvrijediti, ruševini od stadiona u Maksimiru, pa onda imamo i onaj problem da se u Splitu povremeno htjelo igrati, ali on je bio zaobilažen, da ne ulazimo sad u taj problem. Ali doista igrat ćemo kao svjetski prvaci možda na stadionu koji doista ne igraju ni reprezentacije iz trećeg europskog ili svjetskog nogometa. Pa mislim, ako sada našim vladajućima ne dođe zapravo do mozga da se to pitanje nakon koliko godina već mora riješiti, onda vjerojatno neće nikada. Ako to oko ovo finale svjetskog prvenstva ili eventualno osvajanje naslova prvaka ne potakne sve da krenu doista ne govoriti o tom problemu, nego da ga krenu rješavati, da se uzme fizički novac i da se potroši na gradnju tog stadiona, onda vjerojatno da neće nikad. Dobro, hvala ti. Upravo to i je tema političke volje prema izgradnji nogometne nekakve infrastrukture. Naš kolega Hrvoje Krešić je ovih dana bio vrlo aktivan. On je, naime, osim što je za N1 stvarao vrijedno kao i uvijek, imao i nekoliko izvještaja javljanja u program CNN-a. A do CNN-a je naravno, kako i ne bi, u ovom trenutku došao i naš premijer Andrej Plenković. E sad, kako je to izgledalo kada se i javio na CNN naš premijer, a i razgovarao i sa navedenim Hrvojem Krešićem, pogledajte u prilogu koji je složio baš Hrvoje Krešić. Dečki su odigrali jedno polufinale na takvoj razini da nakon prvog poluvremena, kad smo svi malo postajali nervozni, u drugom poluvremenu praktički sakriju loptu Englezima i vrlo uvjereno uđu u finale. Mislim da je to potvrda igre kroz cijeli turnir, kroz skupinu, kroz ove dvije utakmice na penale, premda objektivno gledano mogli su i one završiti već u regularnom dijelu. Evo, izgleda da kad igraju 120 minuta imaju više snage nego drugi. Naša nogometna infrastruktura nije baš u najboljem stanju i da činjenica da imamo reprezentaciju koja igra finale svjetskog prvenstva, gdje imamo igrače koji igraju u najboljim europskim klubovima, da imamo sada imidž i ne samo mentalitet pobjednika, nego imidž jedne zemlje koja je zaista jaka u smislu nogometa. Sigurno da moramo kao država u partnerstvu sa Nogometnim savezom, sa drugim akterima, poraditi na tome da se napravi jedan nacionalni stadion. Imamo momčad koja, ja mislim da to stvarno može ostvariti, jer ovo što su oni pokazali da se mogu dignuti kad je negativan rezultat, okrenuti utakmicu, pobijediti, zadržati mirnoću čak i u penalima, daje nam veliko samopouzdanje. Kako se to može preslikati i na koji način možda ovaj način kako funkcionira reprezentacija, kako ju vodi Zlatko Dalić, se može preslikati na društvo? Može li politika iskoristiti taj val euforije koji definitivno postoji? Pa ja sam nekoliko puta rekao da je najvažnije u društvu stvarati pozitivnu klimu. Dakle, sportski uspjesi, nogometni uspjesi, sjajno vodstvo Zlatka Dalića, briljantni igrači koji cijeli svoj život rade da dođu do ove razine igranja nogometa, i kad se to potvrdi na ovakvom natjecanju, naravno da u zemlju koju svi volimo sport i nogomet, kreira jednu posebnu vrstu optimizma. To može biti inspiracija za i druge segmente društvenog života, pa isto tako i za odgovornost svih onih koji su u političkom životu. Ja sam inače rekao da moramo pokušati kreirati malo manje pesimizma, malo više optimizma. Ovo što se danas događa sa turističkom sezonom, sa odličnim makroekonomskim pokazateljima, sa jednom dobrom pozicioniranošću zemlje, sa partnerstvima koje gradimo, sa ključnim globalnim akterima, sa željom da svaki dan svjesni svih problema koji su se akumulirali zadnjih 30-40 godina. Nije agenda jedne ili druge vlade nešto što uzimate a la carte. Dođu vam na dnevni red i na stol baš svi problemi koje ste htjeli ili ne htjeli. Svjesni smo toga, svjesni smo i frustracija hrvatskih ljudi, svjesni smo nestrpljivosti. Evo, mogu reći u ime i svoje, u ime vlade, svih nas, mi se stvarno trudimo non stop i ne žalimo niti sekunde svog vremena, ni energije, niti entuzijazma, i u konačnici kao igrači domoljublje za Hrvatsku.
Evo, čuli smo i Andreja Plenkovića, a mi se vraćamo našem Antoniju Bakoviću. Antoniju, ti si ovih dana, ovo je uvijek zanimljivo na ovim ovakvim prvenstvima, taj dojam kako mi to vidimo i kako nas netko drugi vidi. I sad prepuni si portali, članci, tih uspoređivanja. Ovih dana si razgovarao i sam sa nekim stranim novinarima, sa jednim brazilskim recimo, pa me zanima kakva je bila ta epizoda. Pa da, kolega sa Globo TV-a došao je ovdje poslanje da prati reprezentacije koje su sudjelovale na svjetskom prvenstvu iz ovog dijela Europe. Na kraju je ostala samo Hrvatska i naravno posljednjih dana samo se nalazi u Zagrebu. Danas sam ga baš sreo na trgu Bana Jelačića, snimao je nekakvu reportažu, uzimao je izjave od prolaznika, od navijača, od građana. Pozdravili smo se i tako pitao i mene moje mišljenje. Na kraju je postavio jedno pitanje koje se zapravo veže na ovo tvoje pitanje ranije o stadionu, infrastrukturi. Zapravo čovjek me samo pitao kako ti to objašnjavaš da je Hrvatska u finalu svjetskog prvenstva. Sve znači, ovo, jel? Kako ste došli do toga? Ne put Hrvatske kroz natjecanje, nego kako ste vi toliko dobri, gdje ste našli te igrače? I onako sramežljivo mi je rekao, mislim, znamo svi da nemate baš neku infrastrukturu, znamo svi da vas je jako oprezno, malo. Da se ne uvrijediš. Da, da, kao, vidi se da neugodno mu ipak pričao sa novinarom države čija reprezentacija u finalu svjetskog prvenstva. Ne, i jednostavno ostavio me zatečenog. Ja nisam znao što da mu kažem. Ja nisam znao njemu objasniti naš sustav proizvodnje igrača, jer ne postoji, barem ne postoji neki prepoznatljivi, mislim, za ne znam, Barceloninu, La Masiju se zna otprilike kako funkcionira. To je ne samo nogomet, nego to je škola, to je akademija, to je cijela jedan odgoj. Kod nas takvog slične stvari nema. Unatoč tome, Dinamo, kao ipak jedan primjer stvaranja mladih igrača, radi to jako dobro. Tu, naravno, kapu skidam njihovim trenerima koji se bave s omladinskim pogodom. Očito je da rade dobar posao bez obzira na mnogi od na ovih igrača su iz te nije, zašli. Da, nije ni to na nekakvoj prevelikoj razini, ali opet jako dobro funkcionira i stvaraju te vrhunske igrače. S druge strane, pitao me na kojem stadionu igrate. Pa mislim, rekao, na Maksimiru. Kaže, vidio sam ga i sam. Ne znam što da ti kažem. Kao, odakle ti talenti, kažem, gle, mogu ti najjednostavnije objasniti to da iskreni odgovor ti je da ne znam, a drugi da eventualno one klasične floskule, igramo sa srcem, igramo iz inata, igramo to. A jedna od onih teorija, sad ulazimo u te ono, fenomenologiju nogometa, ali mnogi su se pitali sad ovo što premijer Plenković odgovara i traže neku paralelu između nogometnog znanja i umijeća i ostalih segmenata, da li, može li se to preniti na ostatak društva. Ona paralela koja se ovih dana često čula je da zapravo mi imamo momčad nadarenih mladih ljudi koji su u nekim sustavima vani, koji štimaju, da tako kažemo, pronašli svoje radno mjesto i donijeli taj know-how spojen natrag u jednu takvu reprezentaciju. Da se to događa sa mnogim našim uspješnim ljudima vani, znanstvenicima, da se prepoznaju. Da zapravo sustav koji cijeni izvrsnost je i našim igračima stvorio u njih, ajde recimo tako, nekakve legionare sa još dodatnim osjećajem nacionalnog naboja. I da je ta kombinacija zapravo ovdje sad proradila. Plus jedan taj trener o kojem smo pričali, koji je, ajde recimo tako, nekakav faktor kohezije u svemu. Pa tako, on je djelovao kao ljepilo na sve te igrače koji svoje iskustvo i nogometno znanje nose sami sa sobom iz tih, kao što si kazao, klubova u kojima igraju vani. I to vrlo značajne uloge ovoga puta. Dakle, konačno imamo odlučujuće igrače, rađena je i ona analiza da najbolje reprezentacije su one čiji igrači igraju u velikim klubovima odlučujuće uloge, igrali su veliki broj natjecanja poput Lige prvaka i slično. Ono što mi je još ostalo neodgovoreno je, htio sam ti usporedbu Ćiro Blažević i Zlatko Dalić. Zanimljivo, obojica nisu imali neke vrhunske nogometne karijere. To nije za trenere vrhunske toliko čudno, poput recimo Josea Mourinha i sličnih. Ali Ćiro je bio veliki talent, prekinut zato što je imao jednu veliku ozljedu, a za Dalića kažu da je bio možda ne toliko uspješan igrač, ali da je na terenu donosio isto nešto izrazito energično i da je bio igrač koji je stvarno grizao i dok je igrao nogomet. Pa meni on ne djeluje u ovim svojim javnim istupima kao neki bull terrier tip, neki tip koji je agresivan. Na terenu. Kažem, doista djeluje mi kao
a Paurin i kao netko ko sve te neke emocije koje kod nas znaju jako divljati, varirati od ponora do samog neba, on to nekako iznivelira i doista se sve svede na to samo koliko si dobar. A Hrvatska je u tom uređenijem sustavu, jer i taj njegov dolazak u reprezentaciju je malo uredio taj sustav. S druge strane, da sad ne idem predaleko, ali nisam mogao se oteti dojmu da je ovaj rezultat hrvatske reprezentacije na svjetskom prvenstvu stigao u vrijeme kada je malo popustila i ta nekakva željezna omča koju je imao Zdravko Mamić nad hrvatskim nogometom. Eto, je li igra slučaja ili nije, on se u ovom trenutku nalazi u inozemstvu, a hrvatska reprezentacija nekako je prodisala, a barem rezultatski. Da, bilo je oni koji su danas bili ironični i rekli da se i Mamiću određeni dio zasluga treba prema ovome uspjehu staviti, jer on je bio, ajde recimo tako, menadžer mnogih tih igrača, ali mi smo ovdje na N1 doista posvetili cijele nizove emisija Zdravku Mamiću i tom fenomenu, da sad ne ulazimo u to. Idemo mi pogledati nešto drugo, a to je kako su naši sportaši i reagirali putem društvenih mreža na ovaj veliki uspjeh hrvatske nogometne reprezentacije. Ana Mlinarić je autorica priloga, pa pogledajmo. Hrvatska žari i pali svjetskim medijima kao nikada do sada, a naši reprezentativci društvenim mrežama. Prve poruke sinoć šalju Englezima. Englezići blijedi, idemo treniranje, idu kući, ali prazni ruku, laganini. Jo, to je bilo, znači, šamaranje od prve do zadnje minute. Zato se glasovi nisu štedjeli, atmosferu na povratku sa stadiona sa svijetom su dijelili na Instagramu. Ljubimo kave, tamo gdje rođe sam ja. Nastavili su s pjesmom Domovini i to ispred hotela gdje ih je dočekao i dio navijača. Ima srku, zato žita, ima oči moje mora, moja zemlja Hrvatska. A mjesto slavlja u hotelskom restoranu ponovno su bili stolovi. Moja Dalmacija. Proslavu s Mladenom Grdovićem, koji je stigao na poziv kapetana Luke Modrića, objavio je izbornik Zlatko Dalić, zahvalivši se navijačima za podršku. Poput svjetlosti, internetom se šire šale na dosinoć malo i presamouvjerene Engleze. Posljednja zemlja koja se pridružila Uniji pobijedila onu koja Uniju prva napušta. Dan nakon što izgubiš za finale svjetskog prvenstva, idući dan pošalju ti Trumpa da znaš da može i gore. Fenomenalne fotografije iz ležećeg položaja napravio je fotoreporter kojeg su naši igrači slaveći pobjednički gol najprije srušili, pa u znak isprike izljubili. Osim vatrenih seniora, svijet su osvojili i vatreni juniori, koji su nakon posljednjeg zvižduka potrčali u zagrljaj svojih očeva. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Evo, vidjeli smo Antonijove klince, jako su slatki isto bili kada su ušli tako bosonogi po toj travi sa svojim očevima. Ono što je zanimljivo kod ovih svih, doista nevjerojatna aktivnost na društvenim mrežama i jedan humoristični pristup koji je nastao, negdje se možda i pretjeralo, pričalo se o engleskoj bahatosti. Ovdje je uglavnom bilo, ajde recimo, benigno, ako se mene pita, i pogođeno. Bilo je par antologijskih stvari, poput onog mijenjanja engleske zastave u kvadratiće s kojima smo počeli razgovor. Gareth Southgate je pokupio mnogo simpatija, jer je ko gospodin čovjek u onom svom fino dizajniranom odijelu i sa onim prslukom. Čestito svima poslije kraja utakmice. A eto, malo on odskače od tog klasičnog engleskog načina ocjenjivanja suparnika i uoči i nakon utakmice. Oni su, mislim, britanski mediji su poznati po tome da jako vole podrapati svoju reprezentaciju, koliko ih dižu u nebesa uoči neke bitne utakmice i koliko omalovažavaju one nešto slabije protivnike s kojima Engleska igra, toliko su u stanju raščetvoriti svoje reprezentativce. Ja se sjećam onog naslova. Deset heroja i jedan idiot.
jedan glupi dječak, da, za Davida Beckhama. Okay. Mislim, tu doista nema se tu šta puno. Nije im trebalo ni puno dovitljivosti da smisle tako nešto. To je bilo onako kao, kao da si u kafiću rekao. Je, to je kafić, ali danas su neki primijetili i po meni ipak iz neznanja su rekli, evo ovako bi trebali i mediji u Hrvatskoj funkcionirati. Bili su naslovi, rastužili su nas Hrvati, ali vi ste sve za sve nas heroji, dakle i ovi svi njihovi tabloidi od Sana nadalje. Ali to je doista česta špranca medija kad reprezentacija pokaže nešto. To bi vjerojatno i u hrvatskoj mediji na taj način interpretirali da je Hrvatska izgubila od Engleske. Nije nešto neuobičajeno kako su neki danas htjeli reprezentirati. Pa ja mislim da bi takvi naslovi... Znaju tabloidi biti mekani kad treba. Ja mislim da bi kod nas otprilike takvi naslovi bili kad bi Hrvatska, eto, da samo da smo prošli skupinu, to bi već tada se smatralo uspjehom i otprilike tu bi negdje bili, a ovo sada doista... Da, s tim tabloidima je zanimljivo, oni znaju pokazati i neku svoju iznenađujuće toplu crtu, ali znaju biti brutalni. Hvala ti, Antoni, za sada. Poštovani gledatelji, idemo na našu drugu pauzu i onda u nastavku emisije. Još samo par projekcija o tome gdje može stići Luka Modrić na ovom prvenstvu. Spominje se možda mogućnost da bude najbolji igrač i kako će izgledati hrvatska reprezentacija nakon svjetskog prvenstva. Ostanite dalje uz Pressing. Poštovani gledatelji, gledate Pressing, s nama je kolega Antonio Baković, sportski novinar N1 redakcije i Sport Luba. Antonio, Luka Modrić došao je pod velikim pritiskom tamo, pod velikim čak bih rekao i prismotrom hrvatske javnosti. Šale na njegov račun da se ne sjeća, onaj iskaz. Veza sa Zdravkom Mamićem, rekli smo da nećemo sad previše o tome, ali takav kakav je bio pod tom presingom je odigrao doista fantastično. Neki ga već spominju u kandidaturi za ovogodišnju zlatnu loptu. Je li to možda sad pretenciozno? Dobro, to jeste zlatne lopte. Uglavnom se plasiraju iz Španjolske, koja naravno pomno prati sve igrače. Njega. Ne samo njega, nego sve igrače koji igraju za Real, Barcelonu, nebitno o kome se radi. Luka Modrić u ovom trenutku na svjetskom prvenstvu, ako ništa drugo, ima tri nagrade za Man of the Match. Mm-hmm. Dakle, prvi je u toj kategoriji, osvojili Hrvatska naslov prvaka. Poznato je da se u 90% valjda slučajeva najbolji igrač prvenstva bira iz momčadi koja osvoji naslov prvaka. To bi definitivno kod nas bio Luka Modrić. On je doista alfa i omega ove momčadi što se tiče obrane, napada, tranzicije, svega. Mislim, o njegovoj klasi bespotrebno je govoriti. S druge strane, čovjek je već koliko, tri puta zaredom bio nositelj igre Real Madrida. Tri godine u kojima je Real osvajao naslov Lige prvaka. Također, nezabilježen slučaj da se nije se ni dva puta dogodilo da neko osvoji za redom Ligu prvaka, kamoli tri. Modrić je bio jedan od glavnih protagonista i te priče. Pa na kraju krajeva, ako mogu Ronaldo i Messi već koliko 10-11 godina zaredom njih dvojica dijele tu nagradu za zlatnu loptu, iz Španjolske dolaze ti signali da je dosta više njihove hegemonije na tu nagradu i da je vrijeme da se i Luki Modriću da to priznanje individualno i posebno naglašavaju tu jednu njegovu igračku komponentu, da on nije možda toliki golgeter kao navedena dvojica, ne možda, nego sigurno nije njegova forte, njegove igre nekakav gol. Međutim, on je taj igrač koji daje 20 ili 30% više svakom igraču u momčadi i da bi se to trebalo honorirati i jednom individualnom nagradom. Ako se ne varam, posljednji igrač sličnog profila koji je bio blizu da osvoji zlatnu loptu je Andres Iniesta. Da, da, Iniesta, ali eto, zove era Ronalda i Messija. E sad samo još par pitanja do kraja. Tko je bio flop ovog prvenstva? Dakle, netko ko možda ga neće pamtiti po dobrom od individualnog igrača. Je li to Messi? Je li ovo doista ono, nekakva točka na i njegove stigme da nikad neće biti čovjek koji je sa reprezentacijom išao do kraja? Pa mislim, tu stigmu njemu na leđa stavlja uglavnom njegov narod i njegovi navijači, jer on je svugdje priznat manje više u svijetu kao jedan od najvećih svih vremena, osim u Argentini, jer ima tu taj teret tog Diega Maradone koji je na svojim leđima osvojio s Argentinom naslov prvaka svijeta. Meni je jasno da je jako teško biti navijač Argentine koja ima
takvu plejadu vrhunskih igrača i tako jako lošu momčad. Mislim, doista, realna su očekivanja da ako imaš najboljeg igrača u povijesti, u svojim redovima, da onda nešto to donese i reprezentacija, a ne samo jednoj Barceloni, dakle klubu koji je u osnovu španjolski klub i od kojeg Argentina nema neke velike koriste. Da, teret Diega Maradone, koji smo vidjeli da se jako dobro zabavlja, ali dobro, sad o njegovoj veličini isto ovoga možemo voditi polemike, ali idemo se vratiti još do kraja emisije na hrvatsku reprezentaciju. Je li ovo, Antonio, nakon ovoga, sad pomalo je nestvarno, uvijek to ponavljamo, vraćamo se možda kao svjetski prvaci. Tu se nekakva smjena generacija događa i kad se ne vraćate kao svjetski prvak. Već su neke najave da bi neki od ovih igrača, a možda tim prije pojačane, jer pretpostavljam da obrana naslova i nije toliko izvjesna, odnosno ideja da se stiglo na vrh je ta da se nakon toga odlazi u nekakvu mirovinu. Već se čak i Ivan Rakitić spominje kao netko ko bi možda prestao igrati. Kakvu ćemo mi reprezentaciju imati u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo i u Ligi nacija koje ćete moći pratiti na programu Sport kluba? Mislim da se možda ti glavni igrači koje si spomenuo, dakle Modrić, Rakitić, Mandžukić, možda još uvijek neće oprostiti još jedan ovaj ciklus za europsko prvenstvo. To je neki moj dojam, iako je tih najava, kako si kazao, bilo. S druge strane, tko bi im što mogao zamjeriti da osvoje naslov prvaka svijeta, da se svi pokupe lijepo u fantastičnom sjećanju. Mislim, to bi onako bio jedan primjer Zinedina Zidana koji je osvojio tri lige prvaka i pokupio se i kazao čao, doviđenja. Nemaš mu šta prigovoriti, napravio je sve. Tako ni njima ne bi ko imao što reći, doista. Naslov prvaka svijeta, Hrvatska. Što oni mogu više napraviti za tu reprezentaciju nego što bi bilo naslov prvaka svijeta. Dakle, oni bi svoju dionicu završili na najljepši mogući način. A što Hrvatsku čeka? Pa ima Hrvatska dobrih igrača. Pojavio se recimo sad taj Borna Sosa mali koji je otišao iz Dinama u Stuttgart. Eto jednog rješenja za lijevi bek narednih 10 godina ako uspije ostvariti taj svoj potencijal. Marko Pjaca na ovom svjetskom prvenstvu sudjelovao je s nekoliko minuta. Međutim, prije ove ozljede on je bio zapravo hrvatski, na onom euru 2016. on je bio hrvatski Ante Rebić. On je bio taj mladi, potentni, brzi, tehnički jaki igrač. Pao je malo u drugi plan, ali sigurno će početkom ove sezone, kad prođete pripreme s klubom, i on vratiti se na neku svoju razinu. Imamo, kažem, dva vrhunska, dakle, krilna igrača, Rebića i Marka Pjacu. U napadu je Andrej Kramarić dokazao se u ovom Dalićevom periodu da se na njega može računati. Brozović je još uvijek ovdje. Ima tu mali Nikola Moro, također odličan igrač. Čaleta car pokazao je na utakmici protiv Islanda da se na njega isto može računati. Jedva malo izvan forme, ali tko i on isto također mlad igrač, na njega se može računati. A kao nositelja neke cijele te igre, i projiciran je Mateo Kovačić. On je u hrvatskoj reprezentaciji na ovom turniru ostao nedorečen. Meni je osobno žao, ja ga smatram ogromnim talentom, naravno nisam jedini, ali... I ja isto i mogu reći da ga favoriziram na način kako je bio potencijal za igrati, ali kažu pomalo i enigma način na koji se njegova karijera razvija, ali čovjek igra u Real Madridu, tko sam ja da ovdje sad ocjenjujem njegovu karijeru, ali doista vjerujemo da može i više. E sad, još samo za kraj, rekli smo Francuska, neka čisto sportska analiza, ovdje sad nema, slušali smo priče prije Engleske da neće mnogi igrači možda moći igrati, na kraju se igralo u istoj momčadi. Očekuješ isto ovakvu momčad onda sa Francuzima? Očekujem isto ovakvu momčad sa Francuzima. Je li sad to riješeno sa ozljedama na neki način? Vrsaljko, je li sad nakon ovoga što je igrao sa Francuzima jasno da će biti u top formi, s Englezima jasno da će biti u top formi sa Francuzima? Pa dobro, realno bilo je nakon te utakmice s Rusijom tih problema oko ozljeda Vrsaljko, Lovren, Subašić. Međutim, pretpostavljam da se tu malo i tajla prava informacija da se na neki način zavara i protivnika. Zašto bi Gareth Southgate znao da će igrati Šima Vrsaljko? Mogao je računati da će igrati Jedvaj. Tako da, Dalić je tu dobro postupio, čak i ako nije namjerno htio otkriti njihovo stanje. Oni su sad pokazali da mogu igrati 250 minuta, mislim, a ne 120, tako da računam ista postava, on nema razloga ništa mijenjati što se tiče igrača. Uostalom, i ti igrači koji su iznijeli najveći teret ovog svjetskog prvenstva imaju pravo i da
podijele tu najveću minutažu u samom finalu. Evo, samo za kraj ću te pitati. Ponedjeljak je u gostu presingu bio Milojko Pantić, poznati srpski TV novinar koji je zapravo vrlo sklon bio hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, ali predviđao je u polufinalu pobjedu Engleza zbog naše izraubanosti. Mnoge je iznervirao, ne znam zašto. Milojko Pantić ima pravo na svoju procjenu, ali evo, izazvao je opet neku buru, pa i tebe ću kao njegovog kolegu, mnogo mlađeg, nekakav rezultat za nedjelju prognoza, pa ćemo onda bar mi u redakciji to verificirati je li bilo točno ili ne. Rezultat, točan da, rezultat. Pa da, prognoza. 1-1 i u produžecima, igramo u produžecima. I u produžecima pobjeđuje Hrvatska. Pri penala ili? Ajde recimo na 11 terci. Ajmo, 11 terci. To nam je bio trademark cijelo ovo prvenstvo. Po treći put, treća sreća. Antonio, hvala ti što si večeras došao u pressing. Hvala te. Poštovani gledatelji, bio je to, kako sam rekao u najavi, posljednji pressing u ovoj sezoni, ićemo na jednu ljetnu pauzu, pa se opet vidimo tamo krajem 8. mjeseca, ali naravno program N1 televizije donosi mnogo toga zanimljivog. Hrvatska je u finalu svjetskog prvenstva, kao što su današnje novine poručile, niste sanjali, a sada isto nemojte sanjati i ostanite i dalje uz program N1 televizije.